Dragi vjernici, dragi prijatelji, srdačan uskrsni pozdrav iz bogoslovnog sjemišta u Rijeci, u kojemu je Sveti Otac Ivan Pavao II. Za vrijeme svog trećeg pohoda Hrvatskoj boravio, imao je tu svoj apartman. Odatle je putovao onda u druge gradove, a svagdje gdje je dolazio, dolazio je s porukom nade, da se nadamo, da vjerimo u Gospodina, da je Gospodin u svako vremenu i na svakome mjestu sa nama. Siguran on i danas bi to poručio u ovoj situaciji u kojoj se sada nalazimo. Kroz ovu kušnju kroz koju prolazimo možemo steći dojam da je Gospodin digao ruke od nas, ali on je uvijek s nama, a posebno onda kada je nam najteže. I zato možemo čvrsto vjerovati da dijeli s nama naša pitanja, naše muke, tjeskobe, evo kroz koje u ovim trenucima prolazi ne samo hrvatsko društvo i crkva Hrvatskoj, nego u cijelome svijetu. Pitamo se koji je smisao svega toga i sigurno da ovo što nas događa nije bez smisla, nije bez volje Božje, nije bez Božjega plana. Očito nam Gospodin želi dozvati u svijest da moramo promijeniti se, da se moramo obratiti, ne samo kao pojedinci, nego kao cijelo čovječanstvo. Da moramo zauzeti drugačiji stav prema svom osobnom životu, ali i jedni prema drugima i posebno prema planetu na kojemu živimo i bez kojega zapravo ne možemo ni opstati. Sigurno nas Gospodin poziva da brinemo više jedni o drugima, ali također da više brinemo i o zemlji koju nam je darovao za naš zajednički dom. Ovako kako do sad živimo, očito ne možemo tako dalje, moramo se obratiti, moramo dakle promijeniti se i kao pojedinci, i kao narod, i kao društvo, kao cijelo čovječanstvo. To je jedna velika poruka koja nam ovoga Uskrsa odjekuje. Sigurno nam i naš Gospodin, dokle se sjećamo evo svega što je za nas učinio i njegova trpljenja i njegova križnoga puta, ali i njegova slavnoga uskrsnuća. Govori nam nakon trpljenja, nakon muke, nakon tjeskoba i neizvjesnosti, ako smo uz Boga, ako smo spremni svakom času reći neka bude volja tvoja Oče, kao što je Isus govorio, onda sigurno se možemo nadati novom životu, novom uskrsnome životu, a to je onda ona punina radosti i smisla evo, koju nam samo Bog može dati i ljubavi evo, koju nam On dariva svakome od nas i oproštenja svakome od nas, evo, ali očekuje da i mi jedni drugima isto tako se činimo i jedni prema drugima se tako odnosimo. U tom smislu svima vam od srca želim sretan i radostan i blagoslovljen ovaj Uskrs, makar ne mogli ga slaviti kao što ga inače slavimo, sad su okolnosti drugačije i to je isto jedan poziv da ga i u okolnostima koje nisu prikladne za svečano slavlje, da ga svečano u svojim srcima i u svojim obiteljima slavimo, da mu zahvaljujemo, da mu se molimo, da osluškujemo u svom srcu ono što nam poručuje. I želi da doista i ovu kušnju koju imamo u nadi, u njega prihvaćamo, živimo i da zapravo u ovom svemu vremenu koje i svemu što proživljavamo, naša nada ne bude manja, nego iz dana u dan sve jača. S tim mislima, neka vam je svima sretan i blagoslovljen Uskrs našeg Gospodina Isusa Krista, evo sa molitvom da i svaki od nas i svi mi zajedno ovim Uskrsom i kroz ovo vrijeme kroz koje prolazimo uskrsnemo na kao bolji ljudi. Evo u to ime neka nas sve Bog i naš Gospodin Isus Krist sa svoga križa blagoslovi i neka nas učini dionicima svoje nebeske slave. Hvala lijepo.